Veliki pozdrav svima, ja sam Amko, jedna brzinska novost, obećao sam da ću svaki put kada izbacim neku novost, to jest vijest na web stranici amkokodi.com, ko još uvijek nije, neka ode, neka pogleda, sve ima u vezi kodija, rokera, vačeda i tako dalje, sve ima što se tiče općenito svega što smo radili na ovome kanalu. Izašla je nova novost, pošto nije sada pokazujem ekran, nema potrebe, u odjeljku Kodi uopšteno ili Kodi općenito, baš sad moram pogledati. Znači kada uđete na Amko Kodi stranicu i idete na meniju na Kodi, prva Kodi uopšteno, tu se nalazi nova vijest koja se zove kako ugasiti ažuriranje sa Kodi 18 na Kodi 19. Tu imate znači novost. U tekstu je opisan postupak, ali nije detaljno, samo općenito. Imate klip koji traje 34 sekunde, isječak iz jednog starog videa koji znači pokazuje, pošto sam vidio da ljudi ne znaju, novi ljudi, kako ugasiti ažuriranje. Znači pogledajte u tome klipu, uskoro će izaći još par novosti, znači u ostalim odjeljcima našli smo stari klipova koje trebamo još da objavimo, za svaki će izaći po klip, tako da hvala puno svima, pogledajte link u opisu, neće biti do te novosti, bit će do web stranice, ali znači u Kodi uopšteno ili Kodi općenito imate znači kako ugasiti ažuriranje, koga zanima. Hvala puno svima, vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ćao.